Prvi je čestitke djelatnicima zavoda danas uputio istarski župan Valter Flego sa suradnicima. Osim samo zakonski definiranih programa, mi provodimo i cijeli niz drugih projekata programa u javnozdravstvenim uslugama sa našim zavodom iz razloga jer je opredjeljenje Istarske županije za zdravlje nešto od čega ne odustajemo. Taj dio nam je dao za potvrdu da radimo dobro, da stvarno vrijedi uložiti puno truda i rada u toga i da to neko vrijedno i da će ne biti nagrađeno, nego stvarno da se vrijedno je taj korisni učinak za stanovništvo građana. Njima su u svakom trenutku na raspolaganju sve službe zavoda, ali posebni programi u koje se zavod aktivno uključuje zajedno sa županijom, drugim istarskim ustanovama i institucijama. Stručnjaci zavoda sudjeluju u provođenju programa prevencije kardiovaskularnih bolesti, ovisnosti ili pravilne prehrane djece i mladih. Mora se znati da naše predškolske ustanove u našoj županiji pripremaju obroke, kuhaju po preporukama Zavoda za javno zdravstvo, od odabira namirnica do slaganja jelovnika, do svih računjanja nutritivnih vrijednosti, znači ono što djeca dobiju tijekom 4 obroka boravka u vrtiću. Sve to sažeto i u knjizi s jelovnicima za zdravu prehranu djece, koje su autorice upravo djelatnice Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije. To je samo jedan od programa na kojem zavod radi zajedno s istarskim gradovima i županijom. I unatoč ovim ekonomski teškim vremenima, mi sigurno na tome šparati nećemo, iz jednostavnog razloga jer želimo kako našim stanovnicima, tako i turistima pružiti sigurnost u javnozdravstvenim uslugama od djece u vrtiću pa do onih najstarijih. Iza svake djelatnosti predan rad. Rezultati se često vide tek za nekoliko desetljeća. Očekuju se i oko zaustavljanja trenda ovisnosti, kardiovaskularnih bolesti ili karcinoma dojke, po kojima je Istarska županija i dalje u vrhu hrvatske statistike.